planirate li to kao jednu od opcija, na koji način bi li to proračun izdržao da subvencionirate građanima goriva? Pa, kako smo rekli prošli puta kad smo imali ovakvu sličnu preskonferenciju, tiskovnu konferenciju, i kolega Filipović i ja smo rekli, dakle, jako puno toga razmatramo, analiziramo, puno toga je na stolu. Za takvu jednu mjeru imamo sigurno puno više posla, ako bi se eventualno tako nešto stavilo u funkciju, nego recimo ova mjera koja je danas donešena. Ako mi možete objasniti, nije mi jača strana ni matematika, ni ekonomija. Jutro je rano. Dakle, malo prije sam spomenuo, INA raste snažno dobit u prvom kvartalu i nije jedina naftna tvrtka na svijetu kojoj vrlo, vrlo snažno raste dobit. Rastu i prinosi, odnosno rastu, pardon, i prihodi u proračunu, dakle, i država dosta dobro zarađuje od cijele ove situacije. A najizloženiji i dalje su građani koji i dalje plaćaju užasno visoku cijenu ovog svega. Dakle, mora li to zaista biti ovako ili negdje netko u ovom lancu ipak na kraju dana naprosto jako dobro zarađuje? Da. I jako dobro koristi ovu situaciju. I može li se išta po tom pitanju učiniti? Pa sve ste rekli, u konačnici onaj prvi dio najbolje uputiti pitanje tim istim naftnim kompanijama. Dakle, što se tiče nas, mi izvještavamo i izvještavat ćemo naravno prihodnu stranu proračuna od prvog dana i dalje ćemo to činiti. Dakle, sjećate se, prije nekog vremena bilo je tamo nekakvih usporedbi o tome kako sam ja kao ministar financija jako sretan jer se inflacija pozitivno reflektira na prihodnu stranu proračuna. To je samo dijelom točno i dijelom istina, jer rashodna strana proračuna, vidjeli ste i sami u rebalansu proračuna, što je zapravo jedan od ključnih razloga zašto povećavamo i rashodnu stranu proračuna, od indeksacija mirovina preko razno raznih ovih mjera i svega onoga što će još slijediti, to zaista u ovom trenutku ne možemo procijeniti. Ova završna misao predsjednika Vlade vam je otprilike ono što smo u nekoliko navrata zapravo i govorili. Dakle, ovo su trenuci kada bi trebale sve karike u lancu pokazati i dati svoj doprinos, jer ako ćemo se ponašati kao odvojeni, izdvojeni silosi, dugoročno ćemo svi gubiti. Mi danas i dalje imamo, što se tiče pogonskog goriva, činjenicu da je elastičnost, ono što nas uče i što učimo studente i dalje, tolika da nije promijenila značajnije navike potrošača. I vidite i sami da sve ove mjere koje radimo jesu usmjerene i na ublažavanje efekata inflacije, ali i također jednako važno u nekim segmentima, ja bih rekao čak i važnije, da se osigura sigurna opskrba, da ne dođe do nedostataka i manjkova bilo čega, bilo kakve vrste robe, ne govorim samo ovdje o pogonskom gorivu. Slična vam je stvar isto to, da ne kažem moja omiljena tema, kada dođemo na temu maloprodaje hrane. I kada vidite činjenicu da je država stvarno izašla de facto najviše što može, ne može ispod 5% sniziti stopu PDV-a. Dobro, dakle, ovdje se nisu spominjale marže distributera, ali zapravo se u suštini radi o tome. Vlada u ovom koraku neće dalje smanjivati trošarine, ne može smanjivati PDV, dakle, uzet će ono što joj je pripadalo, što bi joj pripadalo i prije ovoga poskupljenja, a stisnut se moraju distributeri. Čuli smo, dakle, primjer INA-e, pretpostavljamo da će ona to preživjeti i da ima prostora da joj se uđe, zavuče ruka u džep, ali što je s manjim distributerima? Na koji način se misli njih sačuvati? Hoćemo li doći u prigodu da možda na nekim od njihovih benzinskih postaja ne bude goriva? A ima li rješenje za to? Evo, upravo ovo što ste rekli, povezat ću prethodno dva pitanja. Vidimo i same da dosta ima, neću reći legitimna u potpunosti točna pitanja i dobra pitanja koje ste jedan i drugi postavili, ali vidite na koji način, sve ovisno o tome s kojeg kuta gledate. Dakle, malo jesmo, malo nismo zabrinuti, malo ih nekoga pohvali, malo ne pohvali. Ajmo krenuti od države. Što se tiče države, 37 lipa je još ostalo raspoloživo do minimalne trošarine na benzin i 19 lipa na dizel. Sad, lipa gore, dolje, ovisno o tome kad se zaokružuje, kad se preračunava, bez PDV-a, govorim samo o trošarinskom dijelu. Znači, to je ono što je ostalo u biti, do one minimalne razine. Prije nekoliko dana me je pitao netko od vas, odnosno dok sam bio u Luksemburgu, slao je poruku, da li se raspravlja o tome da se na razini EU te direktive mijenjaju. Ja mogu jednoznačno reći na svim sastancima na kojima sam sudjelovao, ne. Dakle, nije bilo te takve vrste rasprava. Što se tiče strukture same,
Ovakva mjera, ona sigurno ima svoje određene reperkusije, kako na, možemo reći, ove velike, organiziranije, brojnije, jel tako, tako i na one manje. Dakle, ne zanemarujemo niti jedan segment i vidit ćemo, ova mjera sada trenutno je definirana na 2 tjedna. Što će se dalje razvijati, to ćemo vidjeti. Neću uopće gajiti sad neku, stvarati nekakvu vrstu, ne znam kakvog optimizma. Činjenica je ipak da je zadnji dan ovog obračunskog razdoblja došlo do pada cijena na međunarodnim tržištima. Kako bi ga nekako najlakše mi iščitali, najvećim dijelom zbog određenog straha svih na globalnoj razini, da bi ipak mogli, nažalost, otići i u onome smjeru daljnjeg usporavanja, da ne kažem i pada gospodarske aktivnosti. To se reflektiralo na cijenama nafte. Kako će se dalje odvijati, to ćemo vidjeti. To zaista nitko ne može predvidjeti. Mi se nastojimo i trudimo se, naravno, biti maksimalno transparentni, informirati javnost o svemu onome što mi znamo, ali zaista donašati nekakve velike, značajnije zaključke teško. A u konačnici i nezavisne analitičare iz područja energetike, kad slušate, vidite i sami, bez obzira što nekad možda izađu sa nekakvim, ajmo reći tako, i bombastičnijim brojkama, uvijek zadržavaju jednu određenu vrstu opreza. Jednostavno su takva, nažalost, vremena.